koja se ne bavi floskulama, koja ne moli nekoga da ide s njom. Mi smo već ostalo dobili Milanovića kad je predvodio lijevu oporbu, pobjedili smo ga 2016. Bernardić je, čini mi se, imao koaliciju od 11 stranaka. Ali je to sve jedno. Imamo svoj program, svoju viziju Hrvatske, svoje vrijednosti, konačnici ljude, birače koji nama vjeruju, a ne njima, jer nije niko niti slijep, niti naivan. Od ovih floskula, isključivosti, mržnje, totalitarističkih poruka, ekipe, koja smatra da je zakon o hrvatskom jeziku kretenski ili da Hrvatska ne bi trebala vojno pomoći Ukrajini. Od koga da mi imamo nekakve, kako vi kažete, to vi kažete, ne ja, neke strahove. To su neozbiljni ljudi, neodgovorni ljudi koji bi Hrvatsku svrstali u skupinu onih zemalja koja nije vanjsko-politički principijalna, niti je išta učinila za bilo koje strateško pitanje Hrvatske ili ono međunarodnog karaktera, sigurnosnog karaktera, gospodarskog karaktera, energetskog karaktera, socijalnog karaktera. Mi sve te teme rješavamo. To je velika razlika među nas i njih. Ja razumijem da njima nije lako. Pa moraju izmisliti krizu da bi se okupili. Uz pumpanje, takvo medijsko i društveno mrežno pumpanje, da ja ne znam imali uopće riječi za toliko pumpanje. Toliko lopti nisu napumpali na svjetskom prvenstvu. Vaši ministri su bili dosta aktivni na društvenim mrežama kad ste to spomenuli već nakon prosvjeda. Svi su nekako ujedinjeno reagirali na prosvjed. Jeste ih vi možda potaknuli da budu aktivni? Ministri su političari. Zadaća, niko od njih tamo nije došao zato što je najljepši ili najpametniji, nego zato što pripada političkoj opciji koja je dobila većinsko povjerenje građana. Bili oni ministri, zastupnici, predsjednici županijskih organizacija, gradskih ili premijer, imaju zadaću tumačiti politiku onih u čijem kampu jesu.